Marija Janja je Sara učenica osnovnih škola Biogradci i Široki Brijeg svojom maštom i talentom najbolje su prenijele ljepotu Japana na platno. Bazirala sam se prvo na nešto što je u Japanu poznato, na jedan rad kao što je u njih anime i manga, a drugo ono o Japanu i što je o njihovim samurajima, o njihovoj kulturi. Sviđa mi se učiti u Japanu, fino je, pa rad sam radila i još dok sam radila rad isto sam učila, naučila sam mnogo. Cilj izložbe bio je prezentirati radove učenika osnovnih škola iz Bosne i Hercegovine te njihov doživljaj japanske kulture. Projekt je organiziralo veleposlanstvo Japana u suradnji s Japanskom agencijom za međunarodnu suradnju. Gdje se djeca iz cijele Bosne i Hercegovine znači natječu u likovnim radovima, što znaju o Japanu? Evo, mi smo otvorili vrata naše škole, tako da evo, to je taj događaj gdje smo i ponosni, i radosni, i sretni. I ovakva vrsta događaja je veoma bitna za širenje i upoznavanje o Japanu i o japanskoj kulturi, tako da svaka ovakva aktivnost doprinosi unapređenju naših prijateljskih i zajedničkih veza. Ova izložba izuzetno je važan događaj za naš grad. Ona promiče razumijevanje različitih kultura i jačanje veza između naroda, ističe prvi čovjek Širokog Brijega. Ovo je prilika da na licu mjesta ljudi vide da imamo i mi svoju povijest, svoju kulturu i svoj identitet. A o situaciji govori se o Japanu, a to znamo svi, da bi svi voljeli da funkcioniramo kao Japan. Upravo ovakvi događaj osvjetljuju put prema uspjehu i promociji međukulturnog razumijevanja i suradnje, zaključuju organizatori.